Evo, prije svega hvala vam svima. Prošlog petka smo zatražili od predsjednika Hrvatskog sabora sazivanje izvanredne sjednice. Vladajuća većina je to naravno odbila, jer je njima u interesu da se o gorućim problemima u Hrvatskoj ne govori, da se o njima ne priča i oni bi najrađe da svi mi šutimo i pokupimo se na godišnji odmor i pravimo se kao da se ništa ne događa. Ali neće ići. U ovom trenutku Hrvatska se suočava sa dvije krize. Jedna je ona poznata plinska afera Plin za cent. Mi opet danas imamo informacije koje su izašle u medije koje pokazuju da su i iz HEP-a i iz ministarstva lagali. A zašto su lagali? Jer ih je na to natjerao Plenković. Plenković želi prikriti svoje tragove kriminala, korupcije i nesposobnosti i natjerao je i HEP, upravu HEP-a i Filipovića da se na Odboru za gospodarstvo prave kao da se ništa bitno nije dogodilo. A mi danas opet dobijamo informacije da se sve znalo, da je činjenica da će šteta nastati bila evidentna, da se o tome više puta razgovaralo, a da vlada nije napravila ništa. Čak štoviše, cijenu po kojoj HEP otkupljuje plin od INE još je i podigla i time omogućila da šteta za HEP, koju u konačnici plaćaju svi građani koji su HEP dokapitalizirali, bude još i veća. Plenković u maniri pravog mafijaškog dona svojim podčinjenima naređuje omertu, zakon šutnje. O onome što je nezgodno ne smije se pričati. Istina ne smije izaći na vidjelo, ali hoće. Jer je ovo previše veliko, previše često da bi se ovakve stvari sakrile pod tepih. Afera Plin za cent u potpunosti pokazuje koliko naša država u raljama HDZ-a ne funkcionira. I onda kao da to nije dosta, imamo situaciju u pravosuđu. Preko 40 dana pravosuđe, koje i do tada nije bilo bajno, ne funkcionira. Ne funkcioniraju zemljišne knjige, ne funkcioniraju sudski registri, poduzetnici ne mogu otvarati trgovačka društva, građani ne mogu ostvarivati svoja prava. Istovremeno, službenicama i službenicima koji su potplaćeni, zbog njihovog štrajka događa se što? Oduzima im se i ovo malo plaće što su do sada imali. To je odgovor Andreja Plenkovića i njegove ekipe na štrajk. Ne, neću sjesti sa službenicama i službenicima i razgovarati. Ne, neću riješiti problem, već ću ići džonom na one koji na problem ukazuju. I poslati specijalce na radnice. To je realnost u kojoj Hrvatska živi. I to je realnost u kojoj mi, političari, saborski zastupnici, smatramo da moramo nastaviti raditi. Da moramo nastaviti raditi i pokušati pronaći rješenje za ove probleme koje Hrvatska ima. HDZ je to odbio i zato smo se danas obratili predsjedniku Republike. Da, on ima ustavnu ovlast sazvati izvanrednu sjednicu i sam. Kaže, nikakav zahtjev nije došao. Evo ga, poslali smo. Danas je upućen. I jasno je u njemu navedeno što smo mi kao zastupnici tražili od predsjednika Sabora, ali to naravno ne znači da predsjednik Republike uz to ne može staviti još i nešto drugo. Međutim, ako zahtjev nije dovoljan, tu smo i da ga dodatno obrazložimo. Predsjednik Republike sada mora donijeti odluku. I to je to. Kako komentirate jučerašnji izjave predsjednika Republike gdje on kaže da oporba treba još jednom razmisliti od prilike je ovo tema za izvanrednu sjednicu, kao da otklanja ovu temu od sebe, relativizira i razmjere skandala, kaže nekad se mušiti je krava. Mislim, Hrvatska se doista suočavala sa ogromnim krađom. Imali smo aferu u INI gdje je nestala milijarda, imali smo cijele niz afera, ne možeš ih ni pobrojati u pretvorbi i privatizaciji. Imali smo Sanadera i Fimi Mediju. Da, u Hrvatskoj se kralo na veliko. Ali ja se nekako ne mogu oteti dojmu da bi ovdje sa HEP-om i sa ovim plinom došli mi do onih iznosa iz INE da se ovo nije otkrilo i da se ovome nije počelo javno govoriti. Da se nije počelo javno govoriti, da je ovo nastavilo kroz 7. mjesec, kroz 8. mjesec. Došli bi mi do onih cifri koje smo imali prošlo ljeto kada se otvorila afera u INI sa milijardu kuna. I zato ne mogu prihvatiti takvo relativiziranje. I neću ga činiti, i neću ga dopustiti. Ovo je kontinuitet pljačke.
Ovo nije samo jedna afera. Ovo je jedna u nizu afera. Međutim, takva gdje pokazuje da je cijeli državni aparat zatvorio oči pred evidentnom krađom. Jer kako inače objasniti da praktički onog trenutka kad su stvari počele izlaziti na vidjelo, država može promptno reagirati. Mi danas znamo da se upozoravalo i u siječnju, i u veljači, i u ožujku, i u travnju, za svibanj, evo, priznajem, nisam siguran, možda je jedan mjesec preskočen, ali u lipnju jest. Nije se napravilo ništa. Pola godine se nije napravilo ništa. A onda izađe na svjetlo javnosti i onda u jednom danu stvar se može riješiti. Dakle, ja sam uvjeren da bi se ovdje nastavilo krasti. A što se tiče onog drugog tijela gdje kažete da oporba razmisli. Da, danas smo se našli, razmislili smo i zaključili da je ovo apsolutno situacija u kojoj Hrvatski sabor, kao najviše predstavničko tijelo građana, kao skup ljudi koji su dobili nekakvo povjerenje od građana da ih zastupaju, da ih predstavljaju i da govore o temama koje su bitne, treba raspravljati. Ne samo o krađi, nego i činjenici da je pravosudni sustav, koji bi se između ostalog trebao baviti i tim krađama, blokiran. A blokiran je zato što Vlada i Plenković ne žele ozbiljno razgovarati sa službenicima i službenicama koji su najpotplaćenije u sustavu i shvatiti da je njihov problem stvaran, da se taj problem može i mora riješiti i da država zbog toga što je nekome omogućila da može normalno živjeti, neće bankrotirati. Pozicija Domovinskog pokreta i uloga Pavla Vujnovca u svemu ovome. To je priča koju oni moraju objasniti. I to je to. Neko objasne. Jesu li oni plinski pokret ili domovinski pokret? To je stvar za njih. A ne vidim da im baš nešto posebno dobro ide.